Osjetilo je i u ovoj prekrasnoj povijesnoj dvorani izvelo svoje koncerte čak 65 ansambala i 42 solista iz, zaista mogu reći, cijelog svijeta. Također, ono na što je naša glazbena škola iznimno ponosna, a to je da kroz ovaj IPIV naša škola do sada iznjedrila čak 13 profesionalnih glazbenika udaraljkaša. Za uspješno održavanje ovih svih IPEV-a tijekom ovih godina zaslužno je zaista mnogo ljudi, od organizacijskih dijelova i glazbene škole i muzičke akademije, do tehnike koja je tu iza vas, do oblikovanja stranica, oblikovanja plakata, pa čak na kraju i kuhara i kuharica, ali ja bih večeras izdvojila dvoje od njih. A to su inače ljudi koje mi ovdje zovemo naši mama i tata. To su kolegica Sonja Štefanac, dugogodišnja ravnateljica glazbene škole, te profesor i naš najveći hrvatski udaraljkaš Igor Lešnik, koji trenutno obnaša i dužnost dekana muzičke akademije. Evo, naravno, IPEV je tijekom godina imao i brojne pokrovitelje i partnere. Ja bih spomenula samo ovogodišnje. To su, evo, idemo nekakvim redom, Glazbena škola Vatroslav Lisinskog Bjelovar, Muzička akademija Sveučilišta u Zagrebu, Kulturni i multimedijski centar Bjelovar, Hotel Central, te naš ovogodišnji medijski pokrovitelj Radio Terezija. A institucije koje baš svih ovih godina, pa tako i ove, čvrsto stoje uz Međunarodni tjedan udaraljkaša, su naši vjerni partneri i pokrovitelji, grad Bjelovar i Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske. Evo, hvala im. Evo, sretni smo i ponosni što u ovih nekoliko dana grad Bjelovar, naša škola i ova dvorana postaju svjetski centar udaraljkaša, a ja bih sad zamolila našeg dragog umjetničkog ravnatelja Igora Lešnika da kaže nekoliko riječi i predstavi naše izvođače. Evo. Hvala ravnateljici, dobra večer svima. Još jedan put ja ću vam se malo javljati više tijekom poslije koncerta za najaviti umjetnike možda tu i tamo u kojoj kompoziciji, reći nešto i tako, a sada za početak. Ja se nadam da smo vam nedostajali u ovih godinu dana od prošlog festivala. Malo smo promijenili koncepciju, pod reflektorima smo, pa ne vidim lica inače u publici, jer sam uvijek vidio draga lica i već smo se upoznali kroz ovih, jel, više od dva desetljeća, ali ja znam da nas svi ovdje vjerno prate, da obilježavamo službenu 20. obljetnicu, ali zapravo smo tu i duže nešto od 20 godina. 20 godina je pod ovim imenom, a evo ja imam jednu lijepu obljetničku majicu, ovdje poslije ćete vidjeti izvođači će koristiti. Ja bi prepustio riječ dalje našem sljedećem govorniku, kojeg isto tako jako dobro poznajete, ne moram ga predstavljati posebno, a ja ću vam se više obratiti nešto kasnije. Evo, hvala vam lijepo za sad. Hvala lijepo profesore, hvala lijepo profesorice, poštovane Bjelovarčanke i Bjelovarčani, dragi nam gosti, dear guests, welcome to Bjelovar, our beautiful city that we are very proud of. I would really, really like for you to enjoy it, to enjoy in this evening. Što se tiče svih vas ostalih, stvarno tjedan udaljkaša je jedna prilika da grad Bjelovar doista putem kvalitetne glazbe koju udaraljkaši doista predstavljaju sa renomiranim imenima koje profesor Lešnik svake godine okuplja, da Bjelovar doista postao dio jedne, rekao bih, svjetske glazbene scene što se tiče udaraljkaša, preko ovog jednog tjedna udaraljkaša kojeg organiziramo već 20 godina u našem gradu Bjelovaru. To je jedna
jako važna poruka i ja se doista nakon 20 godina kao gradonačelnik ovog grada moram zahvaliti i profesoru Lešniku, ali naravno i glazbenoj školi grada Bjelovara koja evo već uporno organizira. Na nama je samo taj jedan mali novčani doprinos, ali na vama je jedan veliki doprinos i vi okupljate doista ono najbolje što se tiče udarljkaške umjetnosti u Hrvatskoj, a i daleko, daleko šire, i da doista imamo priliku vidjeti takve jedne glazbenike koji su renomirani upravo u našem gradu. Obično sad sam se malo našao sa ravnateljicom, obično svi mi političari, a i većina mi, rekao bih, i udruge, svi mi idemo u Brisel, a ovo je prilika da Brisel dođe k nama. Ja se nadam da će i Brisel na ovaj način uživati u našem gradu, a i da ćemo mi uživati u glazbi koju će jedan, rekao bih, jedan set glazbenika koji dolazi iz Brisela, da će nam doista ovdje imati priliku što toga se pokazati. Naravno, pozdravljam i ljude iz Španjolske i isto tako naše muzičare iz Labina. Doista vjerujem evo, da će i ove godine, kao i svake godine, ovih zadnjih 20 godina, da ćemo imati kvalitetnu glazbu koju ćemo čuti od udarljkaša i večeras. Na meni ne preostaje ništa drugo nego naravno otvoriti i 20. tjedan udarljkaša u Bjelovaru. Uživajte svi u onome što su profesor Lešnik i njegovi kolege pripremili. Uživajmo u još jednom tjednu udarljkaša upravo u našem gradu. Hvala puno i vidimo se i do godine, nadam se i sljedećih 20 godina. Preostaje nam čuti i malo glazbe ili puno glazbe, ovisi o sklonostima. Malo smo, ako imate ove programe za večeras, imamo razloga zašto smo malo samo redoslijed kompozicija promijenili, pa ću ja zamoliti izvođače, članove ansambla Bing Bang da nam dođu na pozornicu za prvu kompoziciju. Će biti jedno djelo koje je najstarije na večerašnjem programu. Najstarije udarljkaška literatura je ova umjetnička, nije nešto strašno prestara. Ova kompozicija koju ćete čuti je proizvedena 1959. godine, znači tu je nešto 60-ak i nešto godina. Američki je skladatelj, on se zove Lou Harrison. To vam je krug skladatelja koji su bili oko Johna Cage-a. Vidjet ćete, prošetat ćemo se tijekom večeri kroz jedno 6 desetljeća udarljkaške literature. A ono što je zanimljivo za ovu kompoziciju još je su dirigent i solist koji ću vam isto predstaviti, jer ja bi vam ispričao, mnogi od vas znaju jer sad sam ovdje pa vidim neka lica koja su mi poznata. Kad je bio jedan japanski poznati udarljkaš, ovdje Tomoyuki Okada se zvao, to je bilo prije jedno 12-13 godina je bilo. I jako je bilo mnogo na tom masterklasu koji je radio, jako je bilo mnogo baš udarljkaša iz Bjelovara ovdje, jel? Baš iz škole. Baš je se dogodilo da je radio sa 4-5 za redom, svi su bili iz Bjelovara. I onda je rekao, dobro, vidim da ima ovdje puno udara, pa kak se postaje udarljkaš u Hrvatskoj? A onda mu je neko iz ove grupice onako dobacio, gotovo doviknuo tako da se rodiš u Bjelovaru. To je bio odgovor. Naravno, možete se roditi bilo gdje pa postati udarljkaš. Evo, u mom slučaju, mene su već nekako počeli poistovjećivati sa Bjelovarom, u smislu u nekoliko intervjua sam pročitao kako sam rođen u Bjelovaru, što nisam, ali evo skoro kao da jesam. A to me vodi do para koji ću vam predstaviti, jer solistica naša na violini za ovaj prvi za prvu skladbu na programu koja ima naslov Koncert za violinu i udarljkaški orkestar od Lua Harrisona je nova bjelovarska snaha vaša od nedavno, a njen suprug će biti dirigent na ove večeri i pripremio je ovaj program sa našim studentima iz Muzičke akademije u Zagrebu. Oni su Marko Mihajlović i Eva Mah.
Thank you.
Idemo dalje, ićemo dalje sa programom. Znate već da uvijek imamo malo namještanja ovdje, malo ćemo dopuniti pozornicu. Prva kompozicija koju ste čuli je bio koncert za violinu i udaraljkaški orkestar Amerikanca Lua Harrisona. A iz 1959. godine, ono što mi je zanimljivo, mogli ste čuti da je instrumentari, pod navodnicima, koji je korišten za većinu ovog udraljkaškog ansambla, su vam zapravo otpadci. To su vam stare konzerve od hrane, to su vam tanjuri drveni plastični, to su lonci za cvijeće, to je ispušna cijev od automobila, vodovodna cijev. Imali smo ovdje ispred i one federe od traktora, recimo, i tako. Ova vam je stvar započela cijeli jedan trend, rekao bih, u udaraljkama koji traje i do danas, obično ga junk percussion zovu. I jasno vam je sad zašto, jel? Sviranje na smeću, vidjeli ste što su napravili naši udaraljkaši od smeća, a sad tek kad uzmu prave instrumente u ruke, vidjet ćete što će se dogoditi. Sljedeća kompozicija na programu je inspirirana glazbom 70-ih godina. Izravna inspiracija je simfo-rock grupa, možemo reći, Englezi, Emerson, Lake i Palmer. Suautor koji je sa mnom zajedno napisao ovaj koncert za udaraljke i udaraljke je austrijski skladatelj Franz Cibulka, koji je veliki zaljubljenik u Bjelovar bio, moram reći, jer je umro je prije 3 godine i nekoliko njegovih velikih dijela je proizvedeno upravo ovdje u Bjelovaru. Možda ćete se sjetiti, prije jedno 7-8 godina, to je bila velika jedna kompozicija, Per Omnia, za veliki zbor, za orkestar. To mi je u svjetsku proizvedbu imalo upravo ovdje u Bjelovaru. A nakon toga je ta kompozicija postigla velike svjetske uspjehe i mnogo se izvodi. Evo ovi Bing Bangovci naši koji ovako strpljivo čekaju da njihov profesor izgovori sve što je naumio, a ja sam vam se dobro pripremio jer znate da obično ovo puno dulje traje dok se oni namještaju, pa su me oni iznenadili ovom brzom pripremom i ja ću brzo ušutiti da bi oni mogli svirati. Thank you.
Thank you.
koncert za udaranike i udaranike, Bingo Bang Percussion Ensemble. Evo vidite ih sve lijepo, a posebno ćemo soliste na timpanima Luka Digni. Solist na vibrafonu, Franko! I solist na bubnjevima na drum setu, Ivan! Idemo dalje po programu. Sada ćemo čuti najnoviju skladbu na večerašnjem programu. Ona je proizvedena 2019. godine. Skladatelj je sa Novog Zelanda, a grčkog podrijetla. Vidite. Dakle, njegovi roditelji su potegnuli jako daleko da bi mali i Janis Psatas, ili John Psatas, kako ga danas zovu, lijepo izrastao na Novom Zelandu, na danas najpoznatijeg novozelandskog skladatelja u svijetu. Kompozicija koju ćete čuti je pomalo filmskog karaktera, tu dosta ima filmskog uvođaja, filmske glazbe. Dragi kolega Marko Mihajlović će ravnati izvedbom. A kompozicija se zove Kuliš zanj. Thank you.
Thank you.
solist na vibrafonu i marimbi Luka Ivin. Zvučni i svjetlosni efekti tamo iz Camacho Monte Alegre, tamo iza vaš, vidite, maše vam tamo iz kućice. Približili smo se kraju koncerta, evo čut ćemo još jednu vedru ovako veselu stvar, pa ću vas malo podsjetiti na ono što će doći za nekoliko mjeseci, a to su maturanti, a uskoro ćete čuti zašto. Hram tužnih patuljaka se inače pjesma zove. Ali neće biti tužni, ovi patuljci će biti veseli. Thank you.
Wing Bang ensemble Udaranti, to bi bilo to za večeras, solist na tapanu, Lovro, Lovro. Evo ih, svi će se postrojiti u ovim lijepim majicama, obljetničarskima, dobit će cvijeće, dobit će i večeru, prosim sve. Marko Mihajlović je pripremio s ansamblom ovaj opsežan program. Evo, ja sam dobio cvečku. Evo, bio je to koncert otvaranja 20. međunarodnog udara Kaškog tjedna. A nemojte nas zaboraviti, sutra i preksutra imamo svašta, jako je zanimljivo i dobro. Lijepo vas pozdravljam, laku noć i dođite nam sutra.